Na vladinoj prezentaciji o uvođenju paketa mjera premijer je odlučio završiti slajd show svojim najdražim slajdom. I moj najdraži slajd, društvo od onih 15 zemalja, pa ne bi bilo loše da ovi koji imaju problem s time da vide u kojem smo društvu, a tamo nismo došli poklonom nečijim nego trudom, radom, htjenjem, političkom voljom, prioritetima i svim onome što radimo zadnjih sedam godina. Da da to je najdraži slajd našeg premijera onaj na kojem je Hrvatska među 15 najrazvijenih 15 top zemalja što je nedavno izjavio pa su mu se svi smijali a smiješno je jer taj slajd zapravo ne govori ništa o razvijenosti naše zemlje, nego o tome da smo se samo vješto uguzili u sve moguće evropske asocijacije, u kojima recimo na tom slajdu nisu ni Danska, ni Švicarska, ni Norveška, ni Švedska, koje na tom najdražem slajdu evo tako jadne i nikakve čuče sa strane izvan tog Plenkovićevog elitnog društva 15 naj. Pa vjerojatno i na sjednici recimo Danske vlade premijerka Matt Frederiksen pokazuje isti slajd sa isti tom rečenicom kako joj je to najdraži slajd, jer su uspjeli izbjeći to elitno društvo s Hrvatskom, u kojoj se ponosno prezentiraju vladine mjere gdje se daje jednokratna pomoć za dijete od 45 eura. Takve pomoći stvarno ni u Danskoj nema.